Na konferenciji za medije prije parlamentarnih izbora HDZ-ov Mato Franković iznosi sljedeće tvrdnje. Nekretninski lobi je uistinu zavladao gradom Dubrovnikom u jednom dijelu kada smo prekinuli te takozvane trakove ili krakove hobotnice. Krenule su i osobne prijetnje prema meni, o čemu ću više govoriti u narednim tjednima. Krenula je cijela jedna priprema jednog velikog medijskog napada na mene osobno, o tome sam upozoren i to su mi direktno rekli, ukoliko ne odustaneš od promjene GUP-a i svojih zamisli, dogodit će se to, to i to. To su dosta sada što ste rekli ozbiljne optužbe, hoćete li onda kontaktirati institucije da se nešto pokrene po tom pitanju? Niste konkretizirali, ali zvuči ozbiljno. Pa dakle, kad vam netko reče da će vas oblatit, nije vam rekao da će vas ubiti. Znači, institucije mogu se samo nasmijati na tako nešto. Nekoliko dana kasnije, slična priča. Prošli su izbori, kad možemo očekivati imena i prezimena onih koji su vam prijetili medijskim, kako ste rekli, da će vas oblatiti u medijima? Vrlo skoro. Pa možete li nam reći kad? Ja sam rekao, nisam ja rekao da ću ja to reći točno kad prođe izbor. Ja vas pitam, obzirom da su prošli izbori. Sve je najbolje reći u najbolje vrijeme, a ja ću znat kad je to vrijeme najbolje. No gradonačelnik tu nije stao, već u tjedniku Nacional iznio optužbe na račun Dubrovačke televizije te kazao kako je naša televizijska kuća produkt nekretninske mafije. Kako smo i ranije izvještavali, uprava ove kuće pokrenula je pravne poteze zbog klevete i štete ugledu Dubrovačke televizije. No samo će se neki sjetiti kako su iste priče plasirane u javnosti prije 2 godine. Na sjednici gradskog vijeća u travnju 2018. poručio je gradonačelnik kako ne pristaje na rekete, kako će se, ukoliko se nastave pritisci, biti primoran sve prijaviti nadležnim institucijama. Ako je suditi prema njegovim nedavnim izjavama, institucijama gradonačelnik još ništa nije prijavio, a pitanje je zašto. Više detalje o navodnim prijetnjama tražio je na sjednici gradskog vijeća i SDP-ov Jadran Barač. Tko vas to takozvano iz nekretninskog lobija reketari, poštovani gradonačelniče? Naime, komunikacija između predstavnika vlasti, poput gradonačelnika, te medija i šire javnosti zahtjeva odgovorne, činjenične, nedvosmislene informacije, a ne naklapanja, širenje glasina ili još gore može biti kleveta. Tu bih dodao i zabrinjavajuće optužbe prema lokalnom, upućene lokalnom mediju, koje svi znamo, Dubrovačkoj televiziji, za koje isto, koliko ih barem ja nisam vidio, nisu potkrijepljeni dokazima. Kako su najavljeni određeni sudski postupci, što smo mogli čuti također, onda ću ja upravo na tom mjestu gdje se i treba reći, dati jasno odgovore na to tko, što, kako, kada, gdje i zbog čega. Tako, pričekajmo to, ne treba se nigdje žuriti. Inače, prijetnja se može tretirati kao prekršaj ili kazneno djelo, ovisno o situaciji i naravno sadržaju. Vrste ozbiljnih prijetnji definirane su Kaznenim zakonom, primjerice u članku 139. stoji. Tko drugome ozbiljno prijeti kakvim zlom da bi ga ustrašio ili uznemirio, kaznit će se kaznom zatvora do 1 godine. Ako je kazneno djelo iz stavka 1 i 2 počinjeno prema službenoj ili odgovornoj osobi u vezi s njezinim radom ili položajem, ili ako je osoba kojoj se prijeti dulje vrijeme stavljena u težak položaj, počinitelj će se kazniti kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Navedeni se članak ne mora nužno odnositi na prijetnje koje gradonačelnik spominje, no dužnost svakog građanina trebala bi biti da prijavi kazneno djelo kako bi se krivci procesuirali. Ne treba se nigdje žuriti, kaže Franković, no u isto vrijeme u javni prostor iznosi ozbiljne stvari za koje eto neće tražiti pomoć institucija. Postavlja se niz pitanja, jedno od njih je svakako je li moguće da dubrovački gradonačelnik ne vjeruje institucijama.